Suzuki je u Hrvatskoj pokrenuo novu zanimljivu kampanju koja se odnosi na modele Vitara i S-Cross, tijekom koje će kupci biti u mogućnosti plaćanje vršiti u tri identična godišnja obroka. Kupci će biti u prilici ostvariti veliku uštedu jer neće morati snositi nikakve troškove kamata jer će kamata iznositi 0%. Također neće morati snositi niti troškove pripadajuće papirologije. Ukratko, redovna cijena iz cjenika jednostavno se podijeli na tri jednaka dijela i to postaje iznos rate koja se plaća jednom godišnje. Stoga su sada dugogodišnji hrvatski best buy automobili Suzuki Vitara i njegov svestrani rođak Suzuki S-Cross postali još povoljniji i još privlačniji hrvatskom kupcu. Važno je istaknuti kako su oba modela hibridi i kako oba modela raspolažu isključivo motorima od 4 cilindra sa 144 konjske snage. Njihova se cijena kreće oko 129.976 kuna. Zanimljivo je i da će se za vrijeme trajanja ove kampanje Vitara s najjačim paketom opreme moći kupiti za malo više od 50.000 kuna, naravno u trigodišnje rate. Najjači paket opreme uključuje Alcantara sjedala, aktivni tempomat, nadzor prednjeg i stražnjeg mrtvog kuta, automatski sustav kočenja, LED svjetla i zapravo gotovo svu opremu koju uopće možete zamisliti. Naravno, za modele s manje opreme cijena je osjetno manja, ali ne i komfor, jer su i bazni Suzukijevi modeli izuzetno opremljeni, te imaju automatski sustav kočenja, LED svjetla, klimu, električni paket, središnje zaključavanje i još puno toga. A da pritom i oni zadržavaju provjereni četverocilindrični motor, impozantne i uvijek dostupne snage.